Dobar dan svima, zahvaljujem na dolasku na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta na temu političkih aktualnosti. Prije svega, volio bih vas i prije vaše pitanja svakako izvijestiti o onome što smo radili u proteklom periodu, osim kluba zastupnika koji su vrlo aktivni ovdje u Saboru, zapravo je bilo vrlo radno i energično i kroz izvršnu vlast. Tako da već o prvim rezultatima i obrisima sudjelovanja Domovinskog pokreta u većini unutar izvršne vlasti možemo razgovarati. Ti obrisi se već vrlo jasno naziru i oni su vrlo pozitivni ako možemo suditi po prvim rezultatima toga rada. Dakle, konkretno ću započeti temu s onim što je većina vas popratila, ali dijelom javnosti ipak se ostalo sakriveno, a izuzetno je bitno. Dakle, govorimo o resoru poljoprivrede, govorimo o jednoj temi o kojoj je Domovinski pokret bio vrlo jasan, vrlo nedvosmislen, tiče se suverenističkih politika iz aspekta održive poljoprivrede, samodostatne poljoprivrede. Vrlo konkretno, dakle, na tragu toga da Hrvatska mora proizvoditi dovoljno hrane za sebe i svoje građane, da je u interesu, i to najvišeg ranga hrvatskog naroda, hrvatskih građana, zdravo se hraniti i u konačnici ne ovisiti o nikome. Na tome tragu podsjećam da smo imali jednu vrlo tešku kriznu situaciju prošli tjedan i proteklih tjedana zbog klimatskih promjena, zbog rijetko viđene suše koja je vladala tijekom ljetnih mjeseci. Cijela šećerna industrija u Hrvatskoj je došla pod znak upitnika u jednu vitalnu ugrozu, odnosno ugrozu vitalnih interesa onih same srži. Jer se dogodilo to da smo ostali praktično sa velikim štetama na šećernoj repi i velikom konfuzijom, zebnjom, tjeskobom kod samih proizvođača što će se događati s njima tijekom ove godine, ali jednako tako u godinama koje su pred nama. Dok to iznosim, ja bih vas molio samo da svi zajedno pohvatamo kontekst priče šećerne industrije u Hrvatskoj, gdje prije nešto više od 10 godina tijekom pregovora o ulasku Hrvatske u Europsku uniju, Hrvatska zbog vrlo razvijene šećerne industrije dobiva kvote kojim se zapravo ograničava ta proizvodnja i u kojem trenutku do, reći ću tako, nažalost, prije par godina u Hrvatskoj funkcioniraju tri vrlo jake tvornice industrije šećera u Virovitici, u Osijeku i u Županji. Nažalost, tijekom tih godina dolazi do gašenja tvrtke Viro iz Virovitice, koja je proizvodila šećer i jednako tako tvornice šećera u Osijeku. Hrvatska ostaje od takve jedne, hajmo to reći, mikro ili regionalne sile u proizvodnji šećera, ostaje samo na sladorani Županje, jednoj jedinoj tvornici koja zapravo izbacuje dovoljne količine šećera da pokrije hrvatsku samodostatnost kad su dobre godine, da ostane nešto i viška. Apsolutno o važnosti šećera kao strateške namirnice, visokoenergetske namirnice, strateške namirnice čiju smo važnost možda dodatno prepoznali, osvijestili tijekom pandemije kad je došao alkohol odjednom na cijenu zbog tadašnjih uvjeta koji su vladali u društvu. Značaj takve industrije u Hrvatskoj je vrlo jasan, vrlo nedvosmislen. Zahvaljujući Ministarstvu poljoprivrede, ministru Josipu Dabri, smo tijekom prošlog tjedna čuli informaciju da je osigurano otprilike 12 milijuna eura, kako bi približili javnosti, pretvorit ću to u kune, znači 100 milijuna kuna, usmjereno upravo ka šećernoj industriji i ka kooperantima u proizvodnji šećera, dakle OPG-ovcima koji se bave tom ratarskom kulturom, odnosno poljoprivrednom kulturom. Tako da smisao te mjere, kako je sam ministar govorio, jeste vrlo jedna jednostavna poruka. I u najtežim uvjetima kakvi su vladali ove godine, suše, nepogoda, kada je evidentan pobačaj u proizvodnji, u prinosu po jedinici površine, stat ćemo iza vas.
staćemo iza vas jer nam je stalo da se osjećate sigurno, da možete računati da ćete u svim uvjetima naići na podršku Hrvatske države i da nemate bojazan da ćete u najgorim uvjetima poslovati na način da napredujete, da budete održivi, jer jednostavno je to strateški interes ove države. I to je ono što je polučeno putem ovih mjera, nešto što smo vam komunicirali i menadžment sladorane, ali jednako tako i proizvođači šećera, govorimo o oko 300 obitelji koje žive od toga. Ovih dana čujem vrlo često krive etikete i na neki način ironično prozivanje i iskazivanje domoljublja na ovaj i na onaj način. Domovinski pokret, mislim da što se tiče domoljublja, vrijednosti Domovinskog rata, ne moramo puno razgovarati tko smo, što smo, kakve stavove zastupamo. Međutim, prošlost ostavljamo prošlosti. Ono s čime se bavimo mi u vlasti jesu upravo ovakvi koraci. Jeste zaštita vitalnih interesa hrvatskog društva, hrvatskog naroda, tim više što je poljoprivreda o kojoj trenutno govorim, kroz rad ministra Dabre, u ovom primjeru tvornice šećera ili šećerne industrije, tjedan ili dva prije, kroz posjet Metkoviću, Opuzenu i Neretvanskoj dolini, nešto nakon toga posjet članovima krških pašnjaka, jasno upućuje na to kojim smjerom idemo. Po tom pitanju, druga vijest koja je izuzetno bitna, jeste da prvi puta od kad je stvorena Republika Hrvatska su već sa 16.10. krenile isplate poticaja poljoprivrednicima. Znači, više nema one situacije da te isplate kasne godinu i dvije, da ljudi se moraju zaduživati, poglavito u ovom vremenu kad se pripremaju usjevi, sjetva, kupuje gnojivo. Znači, ljudi su počeli sa 16. ovoga mjeseca dobivati poticaje na svoje račune. Znači, uveden je red, ubrzana je procedura, konačno je taj sustav propuhan i počinje disati. Paralelno sa tim, malo ću ukrasti temu, vjerojatno će ministar, siguran sam, imati tiskovnu na tu temu. Prvi put imamo čvrste indicije da dolazi ne samo do naglo zaustavljanja pada u mljekarskoj proizvodnji, odnosno u mljekarstvu, proizvodnji mlijeka, nego da sa potezima koje vuče ministar Dabro sa svojim timom, Vlada Republike Hrvatske kreću pozitivni pomaci u mljekarstvu i konačno ta proizvodnja kreće rasti. Tako da što se tiče tih iskoraka, oni su krucijalni, oni su nam jako bitni, jer poljoprivredu u kontekstu aktualne situacije i trenutka kojeg živimo u Hrvatskoj ne možemo gledati čak ni kroz ovo primarno, a to je proizvodnja hrane, nego je moramo jednostavno gledati kroz jedan drugi nama izuzetno bitan segment, a to je demografija i zadržavanje ljudi u ruralnom prostoru. Apsolutno, dakle, tema od našeg ministra Ivana Šipića, gdje jednostavno kroz premreženost, koordinaciju između tih ministarstava, jedno veže drugo. Znači, ukoliko ne zadržimo ljude u ruralnom prostoru, taj prostor slabi, tamo nitko ne živi, tamo se ništa ne proizvodi. Ukoliko ljudi iz ruralnih sredina ne proizvode, jasno je da ljudi u urbanim sredinama moraju jesti nešto što je uvozno, nešto što nismo sami proizveli, nešto što u konačnici sami i ne kontroliramo. Apropo ministra Dabre, jedna opaska puno manje važna, ali ipak ću reći zbog nekih prijatelja pod navodnicima koji se neprestano služe floskulama i etiketiranjem. Apropo ministra Dabre i nekakvih informacija koje su zapravo dezinformacije i netočne, a tiče se oca ministra Dabre, samo ću ponoviti, znam da većinu vas to zapravo ne zanima, ali netke zanima, neko se s tim bavi i podmeće. Otac ministra Dabre je dvaput ranjen hrvatski branitelj koji je ukopan sa svim vojnim počastima koje i pripadaju branitelje iz Domovinskog rata. I to je jedina istina koju, apropo pozadine, odnosno obiteljske pozadine Josipa Dabre, koja je relevantna i istinita.
toliko na tu temu. Hoćemo li ostalo ostaviti za pitanja? Vjerujem da će ih biti. Evo.